Stanku smo zatražili da upozorimo hrvatsku javnost na štetu koju bi hrvatska Vlada mogla prouzročiti neusvajanjem Nacionalne strategije za suzbijanje diskriminacije i pripadajućeg akcijskog plana. Usvajanje ove strategije preduvjet je za povlačenje novca iz fondova Europske unije, točnije iz Operativnog fonda konkurentnost i kohezija za 2014. do 2020. godinu. Vlada je bila obvezna usvojiti ovu strategiju do kraja prošle godine. 31. prosinca prošle godine bio je rok, no Vlada ju nije usvojila. Ovakvim svojim ponašanjem Vlada je dovela u pitanje mogućnost povlačenja više od 6 milijardi eura iz europskih fondova. A izradu ove strategije započela je SDP-ova, Milanovićeva Vlada, a dovršila ju je Vlada MOST-a i HDZ-a pod premijerom Oreškovićem. U lipnju prošle godine provedena je javna rasprava, a sve nadležne stručne službe Vlade, HDZ-a i MOST-a dale su pozitivno očitovanje na nacrt Nacionalne strategije za suzbijanje terorizma. Sama Europska unija je sudjelovala u izradi strategije pomoći od 82 tisuće eura. I sada ova Vlada, Vlada Andreja Plenkovića zaustavlja usvajanje Nacionalne strategije za suzbijanje diskriminacije. Zašto, predsjedniče Vlade? Smeta li nekome u vašoj Vladi suzbijanje diskriminacije? Smetaju li nekome u Vladi pitanja rodne ravnopravnosti? Pitanja reproduktivnog zdravlja žena? Pitanja sloboda i prava seksualne orijentacije? Pitanja zaštita nacionalnih manjina? Pitanje zaštita i prava ranjivih skupina i istospolnih zajednica? Smeta li nekome u Vladi organizacija aktivnosti u školama za učenike koji ne pohađaju vjeronauk u trenutku kada traje nastava vjeronauka? Predsjedniče Vlade, osudili ste napad na LGBT zajednicu u klubu Super, super. Pokažite da ste bili iskreni u toj osudi. Potvrdite svoje riječi djelima. Budite vjerodostojni. U suprotnom nastavit će se erozija povjerenja građana u iskrene namjere ove Vlade. Već danas čujemo u javnosti insinuacije da su sami sebi krivi u klubu i da su možda sami podmetnuli suzavac. Ovo opravdanje, ovako monstruozne konstrukcije podsjećaju me na ratnog zločinca Radovana Karadžića koji je muslimane optužio i građane Sarajeva za bombardiranje tržnice Merkale gdje su stradali nevini civili. Predsjedniče Vlade, zaustavite svoje ministre i njihove novopečene savjetnike u njihovoj namjeri da onemoguće Hrvatsku da povuče novce iz europskih fondova. Ne dozvolite da vaša Vlada vodi ne konzervativnu nego retrogradnu politiku na području ljudskih prava. Ne dozvolite da se anuliraju sva ona postignuća na području ljudskih prava za koje smo se desetljećima kao društvo borili. Ne dozvolite to. I ne treba nama nikakva nova nacionalna strategija za suzbijanje diskriminacije. Nama treba usvajanje strategije koja leži na vašem stolu, gospodine predsjedniče Vlade. Strategije koja je plod zajedničkog rada i Vlade SDP-a i Vlade HDZ-a i Vlade MOST-a. S obzirom da ovo pitanje smatramo izuzetno značajnim i za stanje ljudskih prava u našoj zemlji i za pitanje povlačenja novaca iz europskih fondova, SDP će tražiti hitnu sjednicu Odbora za europske poslove gdje ćemo utvrditi, nadam se, zajednička stajališta. Ovdje nema alternative. Strategija se mora donijeti u najkraćem roku i to strategija koju su zajednički radile dvije hrvatske Vlade, dakle Vlada SDP-a, Vlada HDZ-a i Vlada MOST-a.
Sve suprotno nažalost moglo bi se tumačiti kao pokušaj da se anuliraju postignuća na području ljudskih prava na koje smo ponosni. Hvala lijepo.